za pokojne Valeriju Vrbaslija, pokojne Ivana Brezovčan i roditelje i pokojne iz obitelji Lovrić i Klečina. Evo, draga braćo i sestre, pozdravljam vas i 6. dan naše devetnice i danas je među nama, evo, veličasni Tomislav Dokoza, župnik i župe Svetog Josipa u Slatini. Evo, Tomislave, dobro došao i povedi nas u ovo slavlje. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. I s Duhom Tvojim. I ovaj 6. dan, kako je župnik rekao, hodimo, koracamo prema našem Lurdu, prema onom susretu sa Gospom, kao da bi ti koraci, da bi ta naša priprema bila dostojna, plodonosna. Zastanimo na trenutak, ispitajmo svoju savjest i pokajmo se za sve svoje grijehe. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješim vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas za djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Čitanje prve knjige o kraljevima. U one dane Salomon ode u Gibeon da ondje prinese žrtvu, jer to bijaše najveća uzvišnica. Salomon prinese 1000 paljenica na tom žrtveniku. U Gibeonu se Gospodin javi Salomonu noći u snu. Bog reče: traži što da ti dadem. Salomon odgovori: veoma si naklon bio svome sluzi Davidu, mome ocu, jer je hodio pred tobom u vjernosti, pravednosti i poštenju srca svoga. I sačuvao si mu tu veliku milost i dao si da jedan od njegovih sinova sjedi na njegovu prijestolju. Sada, Gospodine, Bože moj, ti si učinio kraljem slugu svoga na mjesto moga oca Davida, a ja sam još sasvim mlad, te još ne znam vladati. Tvoj je sluga usred naroda koji si izabrao, naroda brojnog, koji se ne da izbrojiti ni popisati. Podaj svome sluzi pronicavo srce, da može suditi tvom narodu, razlikovati dobro od zla, jer tko bi mogao upravljati tvojim narodom koji je tako velik? Bijaše milo Gospodinu što je Salomon to zamolio. Zato mu Gospodin reče:
jer si to tražio, a nisi iskao ni duga života, ni bogatstva, ni smrti svojih neprijatelja, nego pronicalosti u prosuđivanju pravice, evo ću učiniti po riječima tvojim. Dajem ti srce mudro i razumno, kako nije imao nitko prije tebe, niti će ga imati itko poslije tebe. Ali ti dajem što nisi tražio, bogatstvo i slavu kakve nema nitko među kraljevima. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Kako će mladić čistim sačuvati put svoj, čuvajući riječi tvoje. Svim srcem svojim tebe tražim, ne daj da zastranim od zapovjedi tvojih. U srcu pohranih riječ tvoju, da protiv tebe ne sagriješim. Blagoslovljen si, Gospodine, nauči me svojim pravilima. Usnama svojim navješćujem sudove usta tvojih, putu se propisa tvojih radujem, više no svome bogatstvu. Ne budite danas srca tvrda, nego glas Gospodnji poslušajte. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Marku. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme apostoli se skupiše oko Isusa i izvijestiše ga o svemu što su činili i naučavali. I reče im: hajdete i vi u osamu na samotno mjesto i odpočinite malo. Jer mnogo je svijeta dolazilo i odlazilo, pa nisu imali kada ni jesti. Otploviše dakle lađom na samotno mjesto u osamu. No kad su odlazili, mnogi ih vidješe i prepoznaše, te se pješice iz svih gradova strčaše onamo i pretekoše ih. Kad iziđe, vidje silan svijet i sažali mu se jer bijahu kao ovce bez pastira, pa ih stane poučavati mnogo čemu. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Inak sam čovjeka često puta znao čuti, dok su još bile kune, pa je govorio samo da imam 1000 kuna veću plaću, sve bi bilo dobro, sve bi bilo dobro. To je često govorio. Evo, ne fali mu niš posebno u životu, samo da ima 1000 kuna veću plaću. On je to želio, to je bila želja njegovog srca. Danas bi volio potaknut i da prvim čitanjem
Prva knjiga o kraljevima, evo da vidimo i da zaverimo naše srce. Što mi želimo? Što mi tražimo od Gospodina? Tamo evanđelist, tamo naš psalmist kaže, samo jedno molim Gospodina, samo to ja tražim, da živim u domu Gospodina. I ono famozno pitanje, kad bi uhvatio ili uhvatila zlatnu ribicu, što bi tražila od nje? Što bi tražio od nje? Još koje jutro zemlje, možda još malo više zdravlja, još koju godinu života. Evo, što bi tražio? To je jedna slika, slikovito. Evo, u molitvi Salomon čuje glas Božji i tamo Bog mu reče, kaže, traži što da ti dadem, što hoćeš. Još više nego zlatna ribica. Bog mu kaže, traži što god hoćeš, daću ti sve. Evo, mladi kralj, neiskusan još čovjek, dobija veliku odgovornost na sebe. I on nije tražio ni moć, ni uspjehe u ratovanju, ni uspjehe ni u vođenju poslova. Jeste zapamtili možda što je on tražio? Mudro srce. Što da ti dadem? Salom odgovori, veoma si naklon bio sluzi svome Davidu, mome ocu, jer je hodio u pravednosti i vjernosti, sačuvao si mu tu veliku milost i dao si da jedan od njegovih sinova sjedi na njegovom prijestolju. I kaže on, sad Gospodine Bože moj, ti si učinio kraljem slugu svojega, kaže, molim te za srce mudro, koje će znati raspoznat dobro i zlo. Kaže, da se Bog je oduševio, zadivio se tom molitvom. Pa je nisi tražio ništa, daću ti sve drugo. Vidite, kad čovjek stavi onako stvari po prioritetima kako treba, kad Boga stavi na prvo mjesto, onda sve druge stvari dođu na svoje mjesto. Braćo i sestre, i ovoj devetnici ovdje, mi smo se okupili Gospu nešto tražiti, nešto moliti. Možda je dobro i u ovom 6. danu devetnice da vidimo koji su naši prioriteti, što tražimo, što molimo, što bi ja želio moliti od Gospe. Je li to nešto što će rđa zub ovoga vremena pojesti ili je to ono blago koje nam ostaje za vječnost? Blago vama ako tražite stvari za vječnost. Vidimo današnje evanđelje. Isus, kad su se njegovi učenici okupili, a okupili su se, vratili su se sa propovjedi, išli su 2 po 2 propovijedati evanđelje. Oni oduševljeni su jer su se izlodosi, bili su im nakloni, u Isusovo ime su ih slušali, ozdravljali su bolesni kad su se oni molili. Bog je činio po njima čudesa. Isus nije rekao, sad kad vas je krenulo, sad samo što više. Što im kaže? Kaže, hajdete u 8, odmorite malo. Evo, braće i sestre, to je velika mudrost čovjeka. Znat imat mjeru. Znat imat mjeru. Župi gdje sam prije bio, prolazeći tamo od sela do sela, imajući mise, kako me bolilo srce, kad traktori prolaze, radi se, ni sveca, ni petka. Ima more, ni sam ne zna koliko, ali mu fali još malo i ne zna se zaustaviti. Pa znate ko je radio bez svetka i petka? Robovi. Rob. Onaj koji nema dostojanstva. Braćo i sestre, kako nam je često materijalno oduzelo dostojanstvo. Kako nam je često grabi, radi, ne zaustavi se, oduzelo dostojanstvo. Pa ona životinjica ima svoje vrijeme odmora, a ti čovječe si to oduzeo. Pa Bog želi da baš zbog tvog dostojanstva, jer si ljubljeno dijete Božje, da dođeš, da imaš susret s njim, da imaš kao čovjek vrijeme kad se možeš i trebaš odmoriti. Jer to Bog želi za nas. To Bog nam želi poručiti. To Bog želi nama dati.
Bog nas je potakao i dao nam je tu sposobnost da radimo i da po radu se izgrađujemo, ali on ne želi da odemo u onu krajnost gdje će nam rad postati Bog. Braćo i sestre, 11.2.1858. se ukazuje Gospa 14-godišnjoj maloj jednostavnoj priprostoj djevojci. Ja bih volio da promislimo o tom događaju ukazanja. Sjećam se, dok sam bio mlađi, dok sam se molio, onda sam mislio, Bože sveti, pa valjda se meni, što nam mi se Gospod ne ukaže, pa uplašilo me to. Šta će ona meni reći da ja moram raditi? Nekako sam mislio, Bože, nemoj da se to meni mora dogoditi. Što je ukazanje? Ukazanje je u biti susret. Ukazanje je događaj gdje nebo, nebesnici, pa onda i naši sveci žele nam biti blizu. Gdje nam žele doći u pomoć. Gdje žele nama, pomalo djeci izgubljenoj, djeci koja je zastranila, doći izvesti nas na pravi put. To je u Lurdu učinila Gospa. Što je ona učinila? Pa ona je u biti samo činila ono što inače čini. Ispunja svoju ulogu za crkvu. A Isus joj je dao tu ulogu. Pod križem, dok je bila u boli, dok je mač boli probadao srce, Isus gledajući svoju majku, on kaže, evo ti sina, pokazujući, kaže, na ljubljenog učenika. Zašto tamo ne kaže ime? Zato što želi da svako od nas se poistovjeti s tim ljubljenim učenikom. Svako od nas je ljubljen od Boga, ljubljen od blažene djevice Marije. I kaže da je onda ljubljeni učenik uzeo k sebi. Uzeo je pod svoj dom. I majka Marija, majka Isusova, dobivši tu ulogu, kako je uvijek bila poslušna Bogu, ona je i danas poslušna. Ona i danas želi biti moja i tvoja majka. Ona i danas želi biti ona koja će nas tješiti, koja će nas voditi, koja će nas živjeti. Korak dalje kaže 14-godišnja djevojčica, nepismena. Što nam potom Bog želi poručiti? Da Bog želi velike stvari činiti preko malih ljudi. I da Lurd je bilo najobičnije malo selo. Svijet nije znao za Lurd. Kao što nije znao ni za Nazaret, ni za Betlehem. Jer Bogu ne treba ljudska sila. Bogu ne treba nekakva velika ljudska pamet, veliki ljudski intelekt. Bog nije protiv toga, dapače, Bog nam je to dao. Ali Bogu što je potrebno? Poslušno i ponizno srce. Malo to dijete, 14-godišnje, sluša Gospu. Kaže, što god je Gospa rekla, ona to učinila. Otišla je svom župniku pa rekla, a što mu je prenijela? Prvo je pitala, pa kako se ti zoveš? A to ste vjerojatno već puno puta čuli. Ja sam bezgrešno začeće. Braćo i sestre, i baš zato jer je posebnu ulogu dobila u crkvi, u svijetu blažena djevica Marija, Bog ima za nju poseban hod u njezinom životu. Dobila je milost posebno da bude bez grijeha začeta. I onda kaže da je oko 7.000 čudesnih ozdravljenja se dogodilo. Jako puno onih gdje medicina je ostala bez teksta. Medicina gdje je govorila da ne može, da neće, da je nemoguće, Bog je učinio s tim da je moguće. Ali ne bi se htio zaustaviti na tim čudesima, već bi se htio zaustaviti na jednom našem blaženiku, velikom svecu, blaženom Ivanu Mercu. I upravo dok je vaš župnik bio moj kapelan, župi Leopolda Mandića, onda smo dosta često znali razmišljati o tom liku. I taj Ivan Merc, kao veliki intelektualac, a poprilično mlad, odlazi u Lurd i tamo je išao moliti Gospu Lurdsku, jer je to mjesto bolesnika, mjesto gdje su mnogi dobili milosti, išao je moliti da mu Gospa povrati vid. Profesor, intelektualac, onaj koji treba pisati, koji treba čitati, bez vida gubi sve to. On odlazi tamo i moli na tu nakanu. Kaže on,
nisam dobio ozdravljenje čudesno vida, ali sam dobio nešto puno više. Što je dobio? Dobio je dar vjere. Kaže on, tad se ona moja racionalna, hladna vjera dobila je toplinu, dobila je emociju. Kaže, dobio sam baš zato puno više od zdravlja. Dobio sam, kaže, duševno zdravlje. Kaže, tamo mi je krunica postala moj nerazvojni prijatelj. Kolika je moć krunica? Danas u užurbanom svijetu, danas kad niko više nema vremena ni za što, ni za koga, kako krunica nije moderna. Ali krunica i danas nam govori i kaže da je to najjače sredstvo nakon sakramenata koje imamo. I koji su bili plodovi tog njegovog susreta sa blaženom djevicom Mariji? Jedan jasni, jedan veliki plod možemo vidjeti u njegovom životu, a to je da je cijeli svoj život posvetio služeći drugomu, na poseban način mladima. I u patnji, i u boli, i u zdravlju, sve je prikazivao za hrvatsku katoličku mladež. I vrlo vjerojatno vrijeme blaženog Ivana Merca tek dolazi. Kaže, nisam dobio fizičko zdravlje, ali sam dobio još nešto puno više. Dobio sam dar vjere. Pa braćo i sestre, sa početka one naše misli, koje su naše želje, što mi želimo? Kad bismo mi, neću reći upecali zlatnu ribicu, ali kad bismo bili u prilici da Bog od nas kaže zaista što god želiš, što bismo ga pitali? O kamo sreće da bismo ga pitali da nam udjeli dar vjere, da nam udjeli poniznosti, da nam udjeli ljubavi, da nam udjeli strpljivosti, da nam udjeli dar da znamo i pretrpiti za drugoga, za neko veće dobro. Koje su poruke Lurda? Poruke Lurda su vrlo jednostavne. Ma ništa novo. Ništa Gospa nam ništa ne donosi novo. Jer nas podsjeća na ono najbitnije, na ono srž, a to je evanđelje. Kaže, poziva nas na obraćenje. Prve Isusove riječi, kad je javno nastupio, što nam je rekao? Obratite se. Braćo i sestre, a što se nama zna dogoditi? Da mjesecima pa i godinama se ne ispovjedamo, pa duša se uprlja. Koja se duša tako ne bi uprljala? Drage gospođe, drage domaćice, da ne čistiš kuću godinu i po dana, da je najbolje zatvorena, da uđeš, opet bi bilo prašno. A mi imamo, nakon godinu i po dana dođe na ispovjed pa se hvali kako nemam grijeha. Ne da nemam grijeha, već je duhovne oči su toliko zatvorene, toliko su se zatvorile, toliko su se uprljale da nisam svjesna svojih grijeha. Braćo i sestre, ajde nek na mojoj devetnici bude jedna molitvi, o Bože, očisti moje srce, obrati moje srce. Daj da tamo gdje ne vidim da činim pakus, da činim zlo, ili da ne činim ono što bi trebao činiti, pa Bože, daj da progledam. Druga poruka je Lurda, pokora. Pokora, žrtva ima veliku snagu. Kako to ako jedna majka ima prazan želudac, ako jedna majka vrši hodočašće, što se to događa duhovno da njezino dijete odjedanput progleda, ostavlja ono sve nevaljalo, obraća se od svega onog zla koje je uništavalo i njega, i njegovu obitelj, i njegov život, njegovu dušu. Pokora ima neizmjecivu i veliku snagu. Pa znajmo i mi tako. Nama je jako lako komentirati i ogovarati župnika i politiku i jednog i drugog i susjeda i sve. A kako teško mi se odlučujemo, pa ajde molit ću za tu osobu. Učinit ću neko djelo, žrtvu ću neku prikazati za nju. Jer to je poruka Lurda. Treća poruka je molitva za grešnike, molitva za bolesne. Jer mi zaboravimo da jedan od najvećih dijela koje čovjek kao vjernik može činiti nisu dijela milosrđa, nisu dijela koja su nekako dio socijalnog života crkve, već jedna od najvećih dijela je molitva. Zamisli da po tvojoj molitvi se jedna duša spasi. Jedna duša vrijedi više nego cijeli svijet ljudska.
poruke, znači obraćenje, pokora, molitva. I tamo Gospa kaže nam, ne obećavam vam sreću u ovome svijetu, nego u vječnom. Pa nek nam i ova devetnica, i ova svetkovina uzdigne pogled u nebo. Da znamo čvrsto na zemlji biti sa svojim nogama, ali srcem, dušom i pogledom usmjereni prema nebu, gdje je naša konačna domovina. Tako neka bude. Amen. Pomolimo se Bogu koji se za nas brine kao pastir za svoje stado. Daj, Gospodine, da budemo s Tobom u molitvi, molimo Te. Gospodine, usliši nas. Daj, Gospodine, da budemo svi jedna obitelj u kojoj vlada ljubav i razumijevanje, molimo Te. Gospodine, usliši nas. Daj nam, Gospodine, mudro i pronicavo srce koje će slušati Tvoje riječi, molimo Te. Gospodine, usliši nas. Daj, Gospodine, da poštujemo ljudski život više od svega na zemlji, molimo Te. Gospodine, usliši nas. U tišini prikažimo Bogu i svoje osobne molitve. Usliši naše molitve, milosrdni Bože, i daj da Ti uvijek zahvaljujemo na Tvojoj dobroti, po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno. Na vas da i svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine, sveti Oče, svemogući vječni Bože. Ti si u svojoj dobroti čovjeka sazdao, te ga pravedno osuđeno u svom milosrđu spasio po Kristu našem Gospodinu. I stoga
s anđelima i arkanđelima, s prijestolima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom, pjesmu Tvoje slave pjevamo bez prestanka. Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraš uze kališ, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navješćamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši je u ljubavi zajedno s papom našim Vladom i biskupom našim Igom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usluže u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo te, smiluj se i svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim prečistim zaručnikom, s blaženim apostolima i svima svetima, koji su živjeli Tvoje ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni usuđujemo se govoriti: Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja,
molimo Gospodina od svih zala, najmilostivo milo naše dane, da s pomoću toga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavlja, mir vam svoj daje. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, i živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. I s duhom Tvojim. Pružite mir jedni drugima. Blago onima koji su pozvani na gozbu Jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječi, ozdravit će duša moja.
Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, Smiluj nam se. Sine od ubidelju svijeta Bože, Smiluj nam se. Duše sveti Bože, Smiluj nam se. Sveto trojstvo jedan Bože, Smiluj nam se. Gospodurska bezgrešna djevice, Moli za nas. Gospodurska majka božanskog spasitelja, Moli za nas. Gospodurska koja si izabrala slabašnu i siromašnu djevojčicu za tumača, Moli za nas. Gospodurska koja si otvorila izvor na kojem se krijepe bezbrojni hodočasnici, Moli za nas. Gospodurska djeliteljica nebeskih dobročinstava, Moli za nas. Gospodurska moliteljice koju Isus nikad ne odbija, Moli za nas. Gospodurska koju nikad nitko nije uzalud zazivao, Moli za nas. Gospodurska tješiteljice žalosnih, Moli za nas. Gospodurska zdravlje svake bolesti, Moli za nas. Gospodurska nado hodočasnika, Moli za nas. Gospodurska utočište grešnika, Moli za nas. Gospodurska koja pozivaš na pokoru, Moli za nas. Gospodurska uporište svete crkve, Moli za nas. Gospodurska odvjetnice duša u čistilištu, Moli za nas. Gospodurska djevice svete krunice, Moli za nas. Jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, Oprosti nam, Gospodine. Jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, Usliši nas, Gospodine. Jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, Smiluj nam se, Gospodine. Oče naš, Koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. moli za nas Gospodurska, Da dostojni postanemo obećanja Kristovi. sjeti se Majko Božja Lurdska, ona neizmjerne dobrota i moći kojom si sašla sa nebesa i više se puta ukazala u špilji da nama siromašnim grešnicima doneseš pomoć. Puni pouzdanja u Tvoju veliku dobrotu i milost, dolazimo k Tebi da isprosimo Tvoju pomoć i zaštitu, jer se još nikada nije čulo da bi Ti zapustila onoga koji se je k Tebi utekao. O prečista djevice, Majko Božja Marijo, molimo Te, daj nam sve za naše spasanje potrebite milosti. Ne dvojimo ni najmanje da nas nećeš uslišati, jer se od srca kajemo za sve svoje grijehe i obećajemo da ćemo Ti vjerno služiti. Čuj, dakle, milostivo, pomila Majko našu molitvu i dobrostivo nas usliši. Amen. Majko Božja Lurdska, Moli za nas. evo, draga braćo i sestre, izmolili smo i večeras našu pobožnost Blaženoj djevici Mariji. Evo, 2008. godine je to bilo, kada su Tomislav i Ivan, ili Luka isto, sva trojica, i Luka, trojica braće, dokoza, evo, položili obećanja u zajednici križara, u križarskoj organizaciji i tako prvi puta pred Bogom nešto ozbiljnije, ovako duhovno obećali, evo, njih trojica braća zajedno. Mislim da vas je bilo 17 te godine, evo, kada su imali križarska obećanja u njihovoj župi. Evo, imao sam čast biti tamo kapelan i raditi s tom jednom divnom ekipom, zajednicom mladih koji su zaista bili svestrani, bilo ih je puno, koji su svaki tjedan dolazili na molitvu, koji su radili, pripremali se, družili, pjevali,
Evo, godinu dana sam bio tamo kapelan, jedno prelijepo iskustvo za mene kao mladoga svećenika, baš u svemu. Evo, drago mi je Tomislave da si i ti bio dio toga, evo osjećam se da na bar mali dio i ja u tvome zvanju da sam pripomogao, nadam se da jesam kao kapelan, imao si tamo su kapelani paradirali jer je velika župa i izmjenjivali se, ali evo i divna zajednica ljudi. Evo, hvala ti lijepa što si večeras bio dio naše ovdje pobožnosti i evo, čućemo te i slušamo te kao župnika u Svetom Josipu često, pa ćeš i ovdje biti još. Jel' tako? Zvaćemo ga opet. Trebat ćemo. Evo, baš zbog Tomislavove rodne župe, sutra neće biti ujutro svete mise, dakle navečer je samo ovdje u 6 sati naša devetnica, a ujutro idemo u njegovu rodnu župu, 50 godina oni slave postojanja župe i posveta je crkve. Pa evo, osjećam se dužan, s obzirom da sam bio tamo kapelan, osjećam se dužan otići i ja biti dio toga slavlja. Ti naravno ideš, tako? Našao si zamjenu? Jedva. Evo, pa ćemo sutra, biskup će predvoditi slavlje i posvetiti crkvu, evo koja je dakle Svetog Leopolda Mandića je crkva i divna je i zapravo povijest te crkve kako je nastala, osnovana nova župa, pa onda prvo su imali jednu obiteljsku kuću malu, dugo godina su se sastajali u toj kući, svake nedjelje i misu slavili i onda je župnik nekako uspio progurati, tada vlasti nisu bile voljne dati dozvolu da se crkva gradi, pa je to i zapravo čudesno izmoljeno da su nekako popustili da se radi crkva i evo, izgradila se crkva, nisu je mogli ni posvetiti zapravo tek onda sad evo u novije vrijeme, još se malo sredilo iznutra da bude liturgijski kako treba i evo sad će se i posvetiti. I prvi župnik je taj prvi župnik koji je tamo poslan, ja sam njemu bio kapelan, on je bio koliko, 30 i? Sad ne znam, 30 jak nije 40. Skoro 40 godina je bio župnik te župe i doživio i mirovinu tamo, jedan zaista pravi apostol, evo pokoj mu duši, bio je mudar čovjek, dobar župnik, dobar nama kapelanima, sav predan za Božji narod i takvoga svi tamo i pamte, a i ovaj koji ga je naslijedio već 10 godina ne zaostaje, velečasni Jozo zaista dobro tamo radi. Pa evo, dajem vam u molitve, evo sutra cijelu župnu njihovu zajednicu, evo vidimo se onda sutra navečer u 6 sati kada će nam misu predvoditi naš velečasni Matej Filipović. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Pođite u mir.